Ove godine, znači 7. puta po redu, mi obilježavamo Dan maternjeg jezika. Za svake godine, znači tako je i ove, tokom bar jedne sedmice u školama se dešavaju razne aktivnosti. Do sad smo imali, ne znam, ne mogu ni nabrojati koje sve aktivnosti, ali direktno ove godine manifestacija počela je 18. u ponedjeljak i to izložbama u učeničkih radova i radionicama u svim školama na području naše općine. Drugi dan, 19. imali smo debatu, međuškolska debata koja se organizirala u Rapatnici između učenika debatanata iz prve osnovne škole i škole domaćina koja je bila Rapatnica. Tu su sudije nam bile naši srednjoškolci, profesor i učenice srednje škole koji su ujedno i regionalni prvaci u debatiranju. Juče u prvoj osnovnoj školi imali smo stručni seminar iz oblasti jezika za sve nastavnike osnovne i srednje škole. Seminar je imao 3 teme, predavači su bili 4 teme, pardon, predavači su eminentne kolege gdje imamo doktora Bernesa Aljukića, znači on je docent na Filozofskom fakultetu u Tuzli, zatim magistar Haris Mehmedović, potom profesor jezika i književnosti Dževad Nuhanović i profesor također jezika i književnosti Sadil Mehmedović, naš profesor iz srednje škole. U okviru tog predavanja imali smo trosatno lijepo druženje, malo se i zapjevalo, urađena je obrada Čatićeve pjesme, odnosno kolege profesori su uz saz jednu Čatićevu pjesmu obradili. Danas je to kao četvrti dan obilježavanja manifestacije, imamo centralnu završnu priredbu u kojoj učestvuju sve škole sa područja općine i sa 1, 2 ili više tačaka u zavisnosti kako su našli za shodno da prijave i tako se napravio taj nekakav, rekla bih, kolažni program gdje ima pjesme, plesa, drame. Tako, mislim da će biti zanimljivo. I sutra ćemo manifestaciju za ovu godinu završiti u srednjoj školi gdje će biti upriličena opet zajednička priredba učenika srednje škole. I još bih rekla da tokom svih ovih aktivnosti mi smo pripremali smo recimo ručak kao kod nane, juče je taj ručak bio u toku seminara. Danas roditelji, učenici, nastavnici, znači radili smo kolačiće. Nadam se da ste i vi dobili, ako niste, evo imaju ovdje da je. Kolačiće domaće, znači po domaćoj recepturi i dijelo sa građanstvu. Uglavnom se kolačići ekipe učenika pošalju u organizacije, da je institucije i eto tako malo uz neku informaciju o važnosti maternjeg jezika, jačanju identiteta svakog pojedinca u društvu, kulturološkoj različitosti djeca pričaju. Kažite mi kako su se vaši učenici onako snašli u cijeloj ovoj, budući da su radili različite aktivnosti, čini mi se istraživanja o jeziku, čak su vodili i emisiju kod nas na televiziji Tata Brada i na Radio Studiju D. Kako ste onako zadovoljni, kako je sve prošlo i njihovim angažmanom? Svake godine, znate kako ide, razlikuju se djeca koja pripremaju i rade te emisije i uvijek mi nastavnici radimo iznova tako sa grupama. Ono što je značajno za ovu grupu koja je kod vas radila kao taj novinarski posao jeste da su to djeca koja su 9. razred, ali koja do sad nisu bila uključena ni u jednu aktivnost tog tipa. I onda smo mi ove školske godine, zahvaljujući mojoj kolegici Edisi Muratović, koja je ujedno, hajde rekla bih, u tom mom koordinatorskom poslu moja glavna ili desna ruka, uključili smo tu grupu učenika prije svega iz želje da nauče djeca kako da se ponašaju, da se pokažu. Možda u emisiji nisu bili dobro, možda nije, ali recimo jako, jako je važno da su oni postali svjesni određene životnih i problema i onih situacija ili snalaženja, istraživanja i tako. Da vi vidite sa koliko su oni ozbiljnosti pokušali čačkati o jeziku, istraživati šta je. Smijali su se, ne znam, jer su se prvi puta susreli sa nekim prezimenima, imenima, pa greška u izgovoru i tako, ali ja mislim, obzirom da je riječ o djeci i tom nekakvom prvom nastupu, oni su, da je postignut cilj, oni se osjećaju važnim i vjerujem da će u daljem školovanju i kad odu iz osnovne škole sigurno nastaviti da se bave ovim stvarima, znači poslovima koje mi trenutno radimo. Dobro, hajde još za kraj nekako da kažemo kolika je važnost ovakvih projekata i generalno svega ovoga, ne samo za djecu koji su učenici koje ćete, evo kao što ste sami kazali, postaknuti da budu onako i aktivniji građani i da upoznaju i sam svoj jezik, ali koliko je važno i za samo društvo? Mislim da je veoma važno, jer da nisam tog mišljenja, vjerujte, ne bi se ovim bavila. Radom prevashodno sa djecom. Ja i zajedno sa svojim kolegama stalno pokušavam pronaći, obilježiti, označiti neke projekte čisto zbog obezbeđivanja mogućnosti ili davanja mogućnosti djeci da spoznaju sami sebe i da se u društvu počnu ponašati kao aktivni građani, da nisu onako inertni, da nisu nezainteresirani, jer vidite situacije koliko nam ima da mladi nam odoše. Ja nisam zato, ne slažem se da naši mladi trebaju da odlaze iz zemlje, nego sam mišljenja da trebamo što više i aktivnije uključiti djecu u ovakve ili slične projekte da bi naše društvo bilo bolje. I vjerujem da će postati bolje. Još bih ovdje rekla, čućete vjerovatno i na priredbi, profesori iz osnovne škole Špionica su poslali jednu kratku poruku o svojoj djeci, o kakve oni djecu imaju, i ja sam dopunila i to sam ubacila u konferancu za ovaj program, zato što su, poruka je lijepa i mislim da nisu samo djeca i Špionci tako krasna da teže zajedništvu, nego i svih škola, odnosno naša djeca su takva i treba im dati šansu. A vama hvala što ste pokazali sluh, da obilježite, da surađujete s djecom, da pustite djecu da malo i oni na nekakav način osjete ono što znači život odrasle. Poštovani posjetioci, dragi gosti, sve vas srdačno pozdravljamo u ime učenika i aktiva profesora bosanskog, hrvatskog, srpskog jezika i književnosti općine Srebrenik. Danas smo se okupili ovdje iz jednog prelijepog razloga, obilježavanja Međunarodnog dana maternjeg jezika. Dragi naši roditelji, draga naša djeco, dragi naši učenici, u ime domaćina ove manifestacije sve vas iskreno pozdravljam i želim vam toplu dobrodošlicu na ovu manifestaciju. Nemojte mi zamjeriti što poseban pozdrav upućujem kolegicama i kolegama, profesorima bosanskog jezika, jer su oni zapravo glavni krivci što na ovakav način obilježavamo sve ove aktivnosti, što obilježavamo Dan maternjeg jezika. I ja bih vas zamolio za jedan veliki aplauz za sve njih. Roditelji su kazali evo koje smo mi aktivnosti vršili kroz ove dane, na koji način smo obilježavali dan maternjeg jezika i moram kazati da način na koji smo obilježavali sigurno je jedinstven na čitavom Tuzlanskom kantonu. Snijeg pao, težak i mokar. Plaču zaprepaštene bašče. Bilježim to i šutim, jer svikao sam na čuda. Vidim kroz okna dućanska zabrinuto prolaze lica i nijema. Kamo će stići Bože koji sve znaš? Ne hulim, samoću sam ovu primio kao dar. Ne kaznu, ko premoć, nipošto užas. Stići će, znam, od jutra ljudi neki. Morao je noćas neko umrijeti. Duša je moja spremna, ko kalem i papir predavno. Šutnja i čama. Koga si noćas otrebno u gradu, čije ćemo ime spominjati jutrom, uz duhan i kahvu, narednih dana. Treba biti mudar, neka se slava čekanju na licu ne očituje, jer dugo je trebao dok shvati. Ovo je grad u kome su sve bolesti zarazne, širi se ljubav, kožutica i kuga, i mržnja se jednako koti. Nisam li možda odviše sam? Nije to dobro. Toliko sam svikao na samoću. Mislim li pravo Bože? Tako je nekoć i to stoji zapisano. Crvena kiša lila ponad grada. Pomitnja i strah rasli ko korov. A malo je zdravi u gradu duša. I pravo je što je tako. Jer bolesti otkuda, jasno mi je. Ali otkuda zdravlje? Pitaju to ovi ljudi oko mene, što isto ih primam, znajući da ni dva nisu ista. Ni pred tvojim, ni pred mojim licem. Pitaju. I znaju li da ih motrim? Kako bi im samo srca uzrtala ove redove da vide? griješimo i prema sebi, tek tada sam drugima prava. Prema njima griješimo, pravdu sebi ispunjavamo. Šta je onda istina? Reci mi, Bože moj, molite skromni, moja Mustafa, što druge želje nema, već tiho da bude i još tiše ode kad dođe čas. Te zvuke ne priguši ljudskim srcem što voli. Oni osmije svaki, zakrljaj istine boli, pa ipak to srce raniše ljudi, iako kuca za dobro svijet, al strijelu uvijek iščuva hrabro da pjesmu nosi u lijetu. I sada, kada mi kose sjeti, nije mi žao što dani bježi, jer kao blještavi života snovi ti zvuci u djelu loži. čip, o dema, sa ohi gugo, miloma je brni romani čip, tego čip pregovori sa dem brne je kalava, a šudem njeg priča, piši sa dem njeg slovura, vovhi ande ilo ande svakog upotreba. Ljepota je o raznolikosti i različitosti. Mi, Bosanci i Hercegovci, smo ponosni na nas, ponosni na našu domovinu, na sve njene narode i sve njene jezike. Zajedno s ljubavlju i poštovanjem jednih prema drugima je jedini način življenja. Rođena sam podno kamene kule, ljepotice Srebrenika grada. Bijaše trnja i kamenja, bijaše pohoda i znamenja. Krvlju okupana u hodu vjekova, Istraja Bosna, i tučena i mučena, i ranjena i gizdana. Ime moje ljubav je znak, glas moj dovoljno je jak. Njega otkročim, srce mi milina, zato svoje ruke pruži meni. Pođi sa mnom kroz hanove, osjeti merak i saz, nađi svome srcu i ti u Bosni spas. Pa dobro, ali previše sam ja radio da bi tako lako otišu. Nisam spavao do 11. Gledaj ovu, još nisu ustali. Opet se vi svađate. Ne mogu oka sklopiti. Šuti, balavice jedna. Bolje se prihvati kakvog posla. Vidite kakav si. Kakvog bolam posla na sabahu. Nisam još ni odjutrila kako treba. Znam ja što ne spavaju do ova doba. Po svu noć rintaju tam na onim telefonima s njaki momci. Reci mi ima li kakav da se zagleda u te. S kim pišeš do ona doba? Ma, slabo vala. Šta ba slabo? Stoša ne isma. Ne umaš ti se u roku od mjesec dana. Izlazim iz kuće nije da te vidim. Još čula? Šta ste zavrli ko kogoši? Ne mogu se naspavati od vas. Evo još jedne uspavane ljepoci. Oda ti bobu kriška evra krivom ramaži. što sam njoj rekla vrijedi i za tebe, čula? Treba šuti, gdje mi upali taj ventilator, imali ti kahve? Nema od tog ništa, možda se okreneš za 360, a te moram doktor vud, a ni knjižice nisu ovjerene. A i golf mi tam drkao u zadnje vrijeme, aman je ventilator otišu, morat ću sakivu da napravim. Boga mi ja, kad sam išla pašanu pohljeb, čula sam nešto. Slušaj li vam, sad se malo isprsi i nacifraj, joj, ljubi je majka. Ima da mi budeš prva dama sela, prva. Jo, evo, jest valova red ispred kuće, ko penzioneri u pošti. O, je, ima u bujru. O, ima, hajde. Hajde, zvete, nemoj namerajiva, promahać došli. Jes, Boga mi, čula sam. So, kafu, raki tobe, Arab. A može kafa. Haj, sad će od tebe. Ide, meni će donijeti onu rakiju što smo vani kod Rahmeti Rifata peku. More. E, zete moj, da vi se odmah dogovorimo. Neka čikaš očire, imam ja nešto pokloniti vašoj kćeri. Hajde. Ružu ti dajem, ruža je tvoja, najviše te volim, ljubavi moja. Uj, viđa ga što je fin, hoćeri, uzmi ružu, da si zvinula. E, zete moj, vidi, Pika, da se mi sad dogovorimo. Vidiš ovo sve oko sebe, sve sam to ja sa svojih 10 prstiju napravio. Da mene nije bilo. Ne, babo. Pusti čovjeka na miru, nek vakar kafu popi. Ti šut, daj mi inače kaj će da radi. Onda ti kažem, ja kad umrim. Doćeš Bog dom da odmori mozak. Kao sam rekao, ja kad umrim, ovo sve neko mora ostati. A ti si baš onako kršan momak, vrijedan. Jes, ljubi ga majka. Ja mislim da će on dobro ovo čuvati. Oči, ne sumnjam. A ništa se vi ne brinite, sve će biti u redu. Ja. A ne brijem se ja, sinko moj, nek ti to kaži. A ti meni reci, Jimmy je prijatelj. O koliko će jednoga nešto skarabuđu? Skarabuđu. Hajmo mi do njeg odmah, hajde vidim gdje je, sarala. A ti, a zema, pripremi kakvog miraza. Hoću, hajte. Dok se nisu predomisli. Hajte. I znaš šta šmi naći, onaj insekt. Znaš. Joj, šačire. I ono odijelo s maturi. Pa nikad od tebe, gospodina, zakog sam se jada. A šta se ti tako raskokodokala? Pa viđaj, ona, jesmo mi sretni. Jedna nam šći roda u Njemačku, druga u Švedsku. Joj, kad im odijemo u šoping, joj. Dođemo mi pomrit, moja zem. Ako Bog da inšala, odaj nama prvo trulju razviti. Hajde. Da vidim šta ima u novinama. Hajde. Nisam dugo čitao. Od vajka da su narodi Bosne govorili svojim jezikom, onim jezikom od majke, koja je na njim pjevala baje i uspavanke, dočekivala i ispraćala, plakala i šutila. Od vajka da je jezik naroda Bosne bio samo njihov i niko, jel nitko im nije uzeo tu čarobnu nit postoja, nego ću bolan, reći da sam iz Bosne, a da na njenom jeziku zboriti na njom. Nadamo se da ste uživali. Do sljedećeg susreta, svako dobro želimo.